kazni za nepropisno parkiranje po toj osnovi. Drugo pitanje, nedavno je istekao javni poziv za prijavljivanje šteta u poljoprivredi na području grada Labina, te me zanima da li je poznat iznos prijavljene štete u poljoprivredi od suše, te molim da se pojasni cjelokupni postupak utvrđivanja štete u gradu i dalje prema županiji. Pitanje vezano za sušu. Ovako, znači, krajem kolovoza je županija pokrenula postupak za utvrđivanje uvjeta za proglašenje prirodne nepogode od suše i na temelju toga je grad Labin raspisao javni poziv za prikupljanje zahtjeva na poljoprivrednim kulturama i dugogodišnjim nasadima. Sam poziv je bio raspisan do 2. rujna i u otvorenom roku pristiglo je 9 zahtjeva. Prijavitelji su svoje zahtjeve slali na obrascima PN, propisanim obrascima, zajedno sa popratnom fotodokumentacijom. U ovim 9 zahtjeva, znači, popisane su više katastarskih čestica na kojima se desila suša i sad slijedi procedura da će Gradsko povjerenstvo za procjenu šteta utvrditi i provjeriti sve te zahtjeve i podatke koje su prijavitelji naveli i ukoliko se utvrde uvjeti da udovoljavaju proglašenju prirodne nepogode, to će se izvijestit će gradonačelnika grada Labina koji će dalje zatim predložiti županu Istarske županije da donese odluku o proglašenju prirodne nepogode. Ukoliko župan donese takvu odluku, na teren izlazi županijsko povjerenstvo za procjenu šteta i vrši pravu procjenu šteta. Znači, ovaj prije postupak su preliminarne procjene šteta. Sve to je potrebno kako bi prijavitelji šteta mogli naknadno, ako se proglasi prirodna nepogoda, dati zahtjev za naknadu šteta prema Ministarstvu poljoprivrede, odnosno Agenciji za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, koji će raspisati natječaj i gdje će maksimalna potpora po prijavitelju iznositi 15.000 eura, odnosno imaju masu sredstava u iznosu 200 milijuna kuna za cijelu Republiku Hrvatsku. Sama procedura izgleda malo komplicirana, ali ona je detaljno propisana Zakonom o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda, gdje je točno navedeno što je u biti prirodna nepogoda. Evo, pa ću vam ja sad pročitati. Prirodna nepogoda može se proglasiti ako je vrijednost ukupne izravne štete najmanje 20% vrijednosti izvornih prihoda jedinice lokalne samouprave za prethodnu godinu. To je jedan uvjet. Ili ako je rod umanjen najmanje 30% prethodnog trogodišnjeg prosjeka na području jedinice lokalne samouprave. Ili treće, ako je nepogoda umanjila vrijednost imovine na području jedinice lokalne samouprave najmanje 30%. Ono što mi za sada znamo, to su izvorni prihodi grada Labina za prethodnu kalendarsku godinu i oni iznose 43 182 000 kuna, pa tako ta preliminarna šteta trebala bi iznositi najmanje 8 636 000. Vezano za prinose, uzima se tablica koja je javno objavljena na stranicama Ministarstva financija. Radi se o dvije tablice, tablica prosječnih prinosa po kulturama i tablica jedinstvene cijene za registar štete. Da bi se šteta utvrdila, znači uzimamo umnoške poljoprivredne površine u hektarima po pojedinom kulturom oštećenom ili uništenom prirodnom nepogodom, postotak procijenjenog oštećenja i jedinstvena cijena kulture. Evo, zaključno mogu reći da će povjerenstvo u idućim danima konačno obraditi sve prijave, zatim će izvijestiti gradonačelnika i idemo dalje prema županiji. Hvala.